politika zapošljavanja. Ona se odnosi na mjere za samo zapošljavanje. Biram Hrvatsku je samo nadgradnja mjere koja postoji za sve naše građane koji žive tu. I riječ je o jednoj od najuspješnijih mjera aktivne politike zapošljavanja. Dakle, prošle godine je za mjeru samozapošljavanja zaprimljeno 2748 zahtjeva. Za tu istu mjeru, u kojoj je samo pod varijanta Biram Hrvatsku, je do 26. travnja ove godine, dakle svjež podatak, je do sada zaprimljeno 3574 zahtjeva. Ne pet, nego 3574. Ne, za aktivnu mjeru samozapošljavanja. Ako se sjećate kad smo objašnjavali, mi smo napravili takozvani top-up za one koji su minimalno 2 godine u inozemstvu. Ako žele ovo koristiti, dobit će još 50.000 kuna. Dakle, ili na 110 ili na 150. Prema tome, kada prođe cijela godina, kada budemo vidjeli koliko se ova mjera emancipirala među onim našim sugrađanima koji su otišli privremeno ili žive dulje u nekoj od drugih zemalja, oni će se, ja vjerujem, ako se odluče vratiti nazad, imati neki svoj poslovni pothvat, sigurno htjeti koristiti mjerom koja se pokazala jednom od najuspješnijih. Dapače, kada smo lani govorili o ovoj mjeri, onda je ministar Aladrović pokazao jedan dosta indikativan podatak. Od 100% onih koji su koristili tu mjeru za samozapošljavanje i primali tu vrstu subvencije kroz Hrvatski zavod za zapošljavanje, njih je nešto manje od 90% nakon što su prestali koristiti tu mjeru, ostalo biti aktivno na tržištu.